Svakako da će stvarnost i naše viđenje te stvarnosti biti opterećeno našim sjećanjima, ali bez obzira na to, ja bih vas zamolila da se vrijeme da se budete sami sa sobom i da na ovaj papir napišete pozitivne stvari iz stvarnosti, kada će nas prijeti. Zovemo to Vukovar, ali to u stvari vas osoba, jer svaki grad čini nekoga ljudi. I s druge strane da napišete tri negativne stvari o najnižoj sadašnjosti i koje bi htjeli da to nije budućnosti. Pa molim vas, znači prvo svaki sam za sebe. Četiri pozitivne i tri negativne. Jel ima neko drugi još? Dobro, ajde, ja ću iskoristiti malo vrijeme, nemam treću negativnu, ali ja jako imam... Ja bi ovako vas zamolila, vi smo u prošloj grupi krenuli od pozitivne stvari, što je uvijek logika svakog rada i djelatnosti krenuti od nečeg pozitivnog, pa onda boli donosno na smeta, što bismo htjeli mijenjati. Međutim, kako su nam skratili vrijeme izlaganja, onda smo uspjeli izvoditi samo pozitivne. Pa bi sad u ovoj grupi prioritirali, ajmo krenuti od negativnih, s nadom da ćemo uspjeti izložiti pozitivne stvari. Pa, evo, vi ste se javili da želite, pa onda moram. Da, dobro, ako krenemo od negativnih, ja sam osoba koja ne vidim negativne, jer volim ljude i meni je ono što vidim uvijek lijepo. I uvijek sretnem lijepe ljude i dobre ljude. One druge ni ne srećem i ne znam ih. Dobro, znači dvije stvari sam samo. U navodnicima hrvatski Vukovar, to me smeta. Meni je Vukovar od Vukovaraca. A hrvatski Vukovar je normalno u Hrvatskoj. I ne vidim da je tu neki problem, a za mene je sad problem kad to neko galami i s tim me maltretira. I zato ne volim živjeti ovdje, imam izbor, mogu živjeti neko vrijeme u Zagrebu. Druga stvar, negativna manipulacija određenih grupa. To me isto smeta. Ali ja bježim od tih grupa i uživam u Zagrebu u međuvremenu, a ovako sad sam sa divnim ljudima ovdje. I baš me oplemenjujete svi zajedno. Jer možda bi zastranila da samo bježimo od neke stvarnosti. A pozitivno je. Ja primjerim...